dragi slušatelji i dragi gledatelji. Vi koji ste se nama tek sada pridružili i uključili u program HKR-a, trenutno slušate Duhovno duhovite večeri kao i svakoga utorka od 20 sati, a tema kojoj ćemo se posvetiti malo više danas, moram priznati, nije baš jednostavna. Nekako dok sam razmišljao o čemu bih danas govorio, imao sam druge planove, a onda me jedna poruka preko društvenih mreža zapravo usmjerila totalno u jednom drugom smjeru, gdje sam uvidio da mnogo ljudi zapravo još uvijek, bez obzira koliko god znaju da je Bog zaista najprije ljubav, a onda sve drugo, imaju još uvijek jako veliki problem upravo sa razumijevanjem i razmišljanjem o Božjemu milosrđu. Međutim, to je jedan dio naših ljudi, vjernika i ljudi općenito. Drugi dio pak ima jedan drugi problem, a taj drugi problem je da na neki način previše ističu Božje milosrđe, odnosno, ako se to tako može reći, previše ističu Božje milosrđe, zaboravljajući da je Bog isto tako i pravedan. Međutim, kada se ta dva pojma nekako suprotstave i stave jedan pokraj drugoga, gotovo da je teško, ako ne i nemoguće, izreći ih u istoj rečenici, a kamoli ne onda reći da su to Božje karakteristike koje su postoje u Bogu, odnosno tu su u isto vrijeme. I zato je moja želja bila zajedno večera s vama o tome promišljati, ali isto tako i dati odgovore naravno na neka pitanja koja ste mi postavljali i preko profila Pitaj svećenika, pa onda koristim priliku napraviti jednu temu od toga. Ono što je možda na prvom mjestu jedno pravo i dobro pitanje započinje još kad smo bili djeca. Naime, kada bismo napravili nešto loše ili kada bismo naumili napraviti nešto loše, tada se često znalo čuti, nevažno sa čije strane, ali znalo se čuti, nemoj tako, Bog će te kazniti. I kada to kažete malom djetetu, koje još ne može baš dobro razlučivati i razlikovati onu metaforu, slikoviti govor i tako dalje, tada se onda u djetetu stvori jedna slika o Bogu koji kažnjava. Takvo dijete odraste u osobu koje je kasnije jako teško razumjeti da je Bog ljubav. I vjerovali ili ne, to vam zaista govorim od srca kao svećenik koji se susreće s puno ljudi, koliko god, kao što sam na početku emisije rekao, mi govorimo o Božjem milosrđu i o Božjoj ljubavi, toliko u ljudskom srcu i u mentalitetu naših vjernika ta istina itekako nije do kraja i nije kako treba zaživjela. Imao sam priliku susresti se s jednim svojim dragim prijateljem koji je onako bio na jednom svom putu vjere, traganjima za Bogom i tako dalje, i onda kada sam mu počeo neke stvari o vjeri malo govoriti, onda mi je on rekao, sve mi reci, samo mi nemoj reći da je Bog ljubav. I zaista ta rečenica, sve mi reci, samo mi nemoj govoriti da je Bog ljubav, zato što to već znam od prije, nekako reže uši, jer to zaista može reći samo ona osoba koja zaista nije susrela Boga koji je ljubav, nego to zna na nekoj teoretskoj razini, ali ne na onoj dubokoj. A pozivam također sve vas, dragi slušatelji, koji želite se interaktivno, dodatno uključiti u ovu emisiju, da svoje SMS poruke možete slati na 099-460-9988 i upućivati naravno svoje telefonske pozive na već vama jako dobro poznati broj 01-460-9988. Isti broj telefona, samo promijenite predbroj, prvi je 099, a drugi je pozivni za Zagreb 01. Kada govorimo o kažnjavanju i o toj ideji da Bog kažnjava čovjeka, najčešće se čovjek s tom idejom susreće kada u životu doživi nekakvu veliku tragediju ili nekakav poraz osobni ili obiteljski, bolest ili bilo što treće što ga na neki način, kao što mi znamo reći u našem kolokvijalnom izrazu, izuje iz cipela. I tako izuven iz cipela čovjek naravno gleda na koga će svaliti krivnju, jer naravno preteško je svaliti krivnju na samoga sebe i preuzeti odgovornost za svoja djela, onda najčešće svaljujemo odgovornost na svoje bližnje, a nerijetko onda i na samoga dragoga Boga, pitajući se gdje si ti bio kad je gorilo, kad se događala moja životna tragedija. Kada
čitamo riječ Božju, a riječ Božja znamo da ima konačnu riječ što se tiče objavljenih istina i što se tiče sadržaja naše vjere, tamo na nekoliko mjesta, neki kažu čak 365 puta, piše kako nas Bog voli, kako je Bog ljubav, kako nam Bog oprašta i kako se ne trebamo bojati. Dakle, sve mi to ponavljam još jednom negdje u teoriji, u svojim glavicama znamo, ali nikako da to zaživi duboko egzistencijalno u našem biću, u našem životu, u našoj osobi, u svakoj stanici onoga što znači biti čovjekom. Međutim, zaista jest jedna velika đavlova sotonska zamka da mi povjerujemo kako je Bog zločesti tiranin koji kažnjava ovaj svijet. Jer naravno, ako to uspije đavao nagovoriti svakoga od nas, tada onda mi prekidamo prirodno svaki odnos s Bogom. Jer što bih ja, ajde još dok sam nekako dijete ili adolescent, još trpio nečiju tiraniju, ali kao odrastao čovjek meni zaista u životu ne treba netko tko će me dodatno kažnjavati, kao na primjer dragi Bog koji kažnjava. Tako da je zaista jedna velika istina da je Bog ljubav, a jedna velika laž da nas Bog kažnjava. Međutim, zašto onda postoji zlo u svijetu? To je pitanje koje je mučilo puno pametnije i svetije ljude od mene i nikako nemojte očekivati da ćete danas dobiti cjeloviti odgovor na to pitanje, niti je to na kraju krajeva cilj, ali je cilj isprovocirati možda jedan drugi smjer, jedno drugo strujanje vaših misli, a da to strujanje ipak ide prema nama. Naime, ako ćemo zaista biti pošteni prema samima sebi, ne moramo to javno govoriti i nećemo to javno govoriti jer nije sve za javno govorenje, ali u intimi svoje molitve, svoje sobe, svoje kapelice pred Bogom, zaista mi jako dobro svi znamo što je dobro a što nije dobro. I to čak bih rekao ne samo vjernici nego svi ljudi. Zato što mi kao ljudi imamo nešto što se zove savjest, nešto što se zove unaprijed upisani moralni zakon. I ako idemo retroaktivno, drage sestre i braćo, slušatelji i gledatelji, ako idemo retroaktivno, odnosno onako što mi kažemo u narodu, u rikverc, u natraške, analizirati svoj život, tada mi možemo jako dobro prepoznati koje su nas situacije, stvari, odluke, izbori koje smo donijeli, doveli do ovoga trenutka u kojemu smo mi danas. Naprimjer, evo, uzet ću zaista nešto što vjerujem da svi možemo jako dobro razumjeti, a to je pitanje ženitbe ili braka. Jedan brak ne može biti dobar ako se obje strane ne trude oko tog braka, ne trude da taj brak bude dobar. Isto tako ne može jedan brak biti dobar ako samo jedna strana vuče. Jedan brak ne može biti katastrofa ako obje strane nešto nisu zabrljale. I zbog toga je jako važno to imati u vidu. To kakav je naš brak, ili bolje rečeno vaš brak, jer ja u braku nisam, da ne kažem hvala Bogu, to ovisi o tomu kako smo se mi u tim situacijama svoga braka postavili. Naime, nikako ne možemo reći da nas je netko u taj brak natjerao, niti da nas je prisilio, niti da nas je prevario, a jednako tako ja bih mogao kao svećenik primijeniti u svome životu, nije mene nitko u samostan niti natjerao, niti me natjerao da se zaredim. Dakle, tu odluku, odgovora, slobodnu odluku odgovora na Boži poziv sam donio sam, kao i vi na ulasku u svoje brakove i u druge odluke životne koje donosite. I već samim time mi vidimo kako u onim jako važnim životnim pitanjima mi imamo itekako odgovornost donošenja odluka. S druge pak strane, kada čovjek se odluči odvojiti od Boga, kada odluči on određivati i uspostavljati vrhovni moralni zakon u svome životu, kada odluči da mu Bog ne treba, ne deklarativno u smislu da kaže meni Bog ne treba, nego da živi kao da Boga nema, tada je onda Bog izopćen iz čovjekova života, a čovjek je sam Boga stavio sa strane. I ono što moramo imati uvijek u vidu jest da Bog, drage sestre i braćo, nije nasilnik. On nije nekakav sileđija koji će na silu pokušati ući u naš život. Bog nas uvijek poziva na zajedništvo, ali nikada ne forsira to da mi budemo s njim u zajedništvu. I kada to imamo u vidu, onda nam je jasno zašto neke stvari u našem životu ne idu baš planiranim tijekom. Uzmite na primjer kada je lijep sunčan dan vani i vi se sklonite u podrum i iz podruma vičete na sunce da zašto sunce
ne dolazi do podruma i ne grije i ne dopire njegova svjetlost do vas, a vi ste se svjesno sklonili u podrum. Na sličan način funkcionira i naš odnos s Bogom, odnosno naš hod u vjeri. Kada bismo se manje sklanjali u mračne prostorije tih naših unutarnjih podruma, a više bili na suncu koje je Bog, tada bismo puno bolje razumjeli taj koncept toga da Bog nikoga ne kažnjava, nego da smo mi često zapravo najveća kazna samima sebi. Ali uvijek postoji prostor za rad na sebi. Kada govorimo o tome možemo li se uvijek oslanjati na Božje milosrđe, tada je odgovor zapravo pozitivan. Mi se uvijek možemo i trebamo oslanjati na Božje milosrđe. Međutim, mi ne možemo zaboraviti da je Bog istovremeno milosrdan i istovremeno pravedan. Naprimjer, kada bi Bog bio samo milosrdan, a ne bio pravedan, tada bi Bog bio lažljivac. A mi znamo da Bog nije lažljivac. Bog je vjeran svojoj riječi i on drži pravo ono što je rekao da će držati pravo. Zbog toga je jako važno ne izgubiti iz vida činjenicu da je Bog i pravedan i milosrdan istovremeno. Kao što jedna vrsta ljudi upada u napast i naglašava cijelo vrijeme kako Bog samo kažnjava i Bog je zločest i tiran od kog je meni najbolje da se sklonim, tako isto druga vrsta ljudi pretjerano naglašava Božje milosrđe i onda misli da može činiti što god hoće jer Bog će uvijek oprostiti. Jedan od stavova koji vrlo lako može čovjeka odvući u pakao jest sagriješit ću pa ću se ispovjediti. To je jedan od najopasnijih stavova koje vjernik može imati. Nevjernik ne razmišlja o ispovjedi pa onda njih ne računamo u ovu kategoriju, ali govorimo sada osobito o vjernicima koji svjesno griješe i onda računaju sa Božjim milosrđem i milošću u ispovjedi. Takav stav je pokazatelj elementarne, drage sestre i braćo, one osnovne nezrelosti u vjeri. To je kao malo dijete koje se cijelo vrijeme sakriva nešto od svojih roditelja, radi ispod stola, a roditelj vidi sve što malo dijete radi. Dakle, to je baš taj primjer takvoga djetinjastoga ponašanja. Zato je naravno svakome od nas jasno da smo mi slabi i grešni i da ćemo vjerojatno kroz neko vrijeme u svom životu možda i pasti, ali ići svjesno u grijeh, računajući s tim da ćemo se ispovjediti, to nam treba upaliti sve alarme u našem duhovnom životu. To znači da je naša savjest negdje jako, jako zaglibila i da je naša savjest negdje u jednom svom segmentu dobrano odumrla. Jer ako mi možemo na takav način svjesno ulaziti u grijeh računajući s tim da će mi Bog oprostiti jer eto Bog je milosrdan, to je veliki promašaj. Uzmimo samo primjer da napraviš teški grijeh, ozbiljan teški grijeh, izađeš van iz te prostorije ili iz te zgrade gdje se taj grijeh dogodio i poberete auto. I nemate više. Dolaziš pred Božje lice. Dakle, nije nama nigdje zajamčeno da ćemo mi se na vrijeme uspjeti ispovjediti, pokajati itd. Daću vam još jedan konkretan primjer kao župni vikar u jednoj od zaista respektabilnih župa u gradu Zagrebu, to je Sveti Anton Padovanski. Jako često idem bolesnicima koji su na samrti, u kontaktu sam s ljudima koji prelaze s ovoga svijeta i poznato mi je kako takvi ljudi izgledaju. Ništa zaista privlačno ni lijepo, nego zaista zna biti jako tužnih situacija, stresnih, teških, ali zna biti i zaista milosnih situacija gdje ljudi vidno, hodeći cijeli život s Bogom, mirno predaju dušu Bogu u ruke. I tada sam se susreo prvi puta kao još mlađi svećenik nego što sam sad i sad sam mlad, ali tada sam bio još mlađi, da zaista sam bio u uvjerenju da se svi ljudi kad im dođe voda do grla, kada prelaze s ovoga svijeta, žele izmiriti s Bogom. Dok se nisam susreo sa jednom osobom koja me je doslovce najurila iz kuće. Vikala i tako dalje. Dakle, nemojmo živjeti u zabludi da svi ljudi koji umiru i gdje se dogodi da svećenik dođe, da se žele ispovjediti, da se kaju za ono što su radili kroz cijeli svoj život i da se žele obratiti i u tom posljednjem trenutku.
Obraćenje i kajanje je nešto na čemu se radi cijeli svoj život. To ne znači da ćemo mi cijelo vrijeme živjeti kao nekakvi sirovi ili surovi, kako želite, potlačenici i skrušene glave, odnosno spuštene glave i nosom do poda na takav način pokazivati svoju nekakvu lažnu poniznost, nego da smo cijeloga svoga života svjesni samih sebe, svjesni svojih vrlina, pozitivnih strana i isto tako svjesni svojih mana i slabosti. I Boga moliti za oproštenje za svoje slabosti svakodnevno. To je zapravo ključ toga generalnog stava pokajanja koji se očekuje od nas pri prelasku s ovoga svijeta. Jer ja doista ne mogu zamisliti inteligentnoga, ne mislim obrazovanoga, nego kažem inteligentnoga, duhovnoga i normalnoga čovjeka koji na kraju svog života neće imati ništa za čime bi žalio. Dakle, smatram da svaki čovjek kad dođe do neke punine svoga života ili vrhunca ili kraja svoga života, kako god, da ima neke stvari koje bi volio da je drugčije napravio. Dakle, ne mora to biti ne znam kakvo kajanje, ali barem je to nekakav pokazatelj i znak jedne ljudske zrelosti, ako ne vjere ono što se od nas očekuje. I zato s jedne strane, apsolutno da, mi se moramo, trebamo i možemo oslanjati na Božje milosrđe, ali isto tako ne izgubiti iz vida da postoje, nažalost, ljudi koji neće završiti, koji neće ni do čistilišta doći. Ali ne da samo neće doći do čistilišta, eto, zato što je Bog tako rekao, jer njih Bog ne voli, jer Bogu je nepoznat koncept mržnje i Bog ne može nego voljeti, ali je tu isto tako ta ljepota, najveće dostojanstvo, ali ujedno bih rekao možda i nekakva polutragičnost naše slobodne volje. Jer postoji u katoličkoj teologiji, u kršćanskoj teologiji bitna razlika između riječi sloboda i slobodna volja. Slobodna volja je odabiri da činiš dobro i da činiš zlo. To je, dakle, tu negdje neutralno. A sloboda je uvijek znak dobra, jer je čovjek jedino kada čini ono pravo dobro zaista istinski slobodan. I zato te pojmove isto mi vjernici jako dobro trebamo razlikovati. Dakle, ta polutragedija, kako sam ju nazvao, ili teškoća, ali ujedno i najveće dostojanstvo, ono po čemu smo slika Božja, ta naša slobodna volja je nešto što određuje to gdje mi poslije smrti idemo. Jer kao što ovdje sam uzeo jedan zanimljiv citat milosrdnog Isusa svetoj Faustini, koji kaže sljedeće, pa će nam biti to možda malo jasnije. Kaže Isus svetoj Faustini u njezinu dnevniku: dušu ne čine savršenom ni milosti, ni nadahnuća, ni zanosi, kao ni druge darovane milosti, nego samo unutarnje sjedinjenje duše s Bogom. Darovi su samo nakit duši, ali oni ne čine ni njen sadržaj, ni njezinu savršenost. Moja svetost i savršenost, kaže sveta Faustina kasnije, počiva na uskom sjedinjenju moje volje s Božjom. Bog nikada ne čini nasilje našoj volji, o nama ovisi hoćemo li prihvatiti Božju milost ili ne, želimo li s njom surađivati ili ju proigrati. I zato vidimo i po ovim potvrdnim riječima svete Faustine da je Bogu potreban naš pozitivan odgovor. Ne znam jeste li kad razmišljali o tome, dragi sestre i braćo, zašto se mi molimo? Zašto mi molimo? Isus je rekao na jednom mjestu u Evanđelju zašto da ne trebamo puno blebetat pred Bogom, jer Bog i onako zna ono što nam je najpotrebnije, i onda uči svoje apostole i sve prisutne moliti Oče naš. Pa mi zapravo se Bogu molimo zato što mi na neki način možemo reći Bogu dajemo zeleno svjetlo i kažemo: da Bože, evo, moja slobodna volja ti je na raspolaganju, čini ti u mome životu ono što mi znaš da je najbolje za mene. I takav stav, kad čovjek razvija s vremenom takav stav, tada onda njemu nije ni najmanji, ni malo problem razumjeti da u Bogu te dvije osobine, njegove pravednosti i njegovog milosrđa, itekako mogu savršeno opstojati bez imalo kolizije, što bismo mi rekli. Mi ljudi smo nešto drugo, mi smo nekad radikalno popustljivi, a nekad smo radikalno pravični. Kad se radi o nama, mi smo najčešće popustljivi, a kad se radi o drugima, onda bismo mi istjerivali pravdu. Ali zato nas Gospodin uči upravo da i u svakome od nas trebaju zajedno postojati te dvije osobine. Kada razgovaramo i razmišljamo o tomu
imali neoprostivoga grijeha, tada je odgovor zapravo i da i ne. Sad ćete vi reći, fra Ivan filozofira ili komplicira, ali gledajte, hod u vjeri i život s Bogom nije crno-bijeli svijet, nego je često pun sivih zona koje ovise o mnogo čemu. Kada govorimo o neoprostivom grijehu, tada govorimo o onome citatu koji nam je svima poznat iz Matejeva evanđelja, kada Isus kaže: svaki će se grijeh i bogohulstvo oprostiti ljudima, ali rekne li tko bogohulstvo protiv Duha Svetoga, neće se oprostiti. Ili sličan citat iz Markova evanđelja: sve će se oprostiti sinovima ljudskim koliko god bili grijesi i hule kojima pohule. No pohuli li tko na Duha Svetoga, nema oproštenja do vijeka. Krivac je grijeha vječnoga, jer govorahu duha nečistoga ima. Ili tko god rekne riječ na Sina čovječega, oprostit će mu se, ali tko pohuli protiv Duha Svetoga, neće mu se oprostiti, kaže Luka. Dakle, imamo ovaj citat u sva tri sinoptička evanđelja, ova prva tri evanđelja koja susrećemo u Bibliji, kod Mateja, kod Marka i kod Luke, što nam govori da o jednoj apsolutnoj važnosti te rečenice, jer tako je Isus, tako su slagane Isusove izjave u Svetome pismu, dakle, gdje imamo sve tri, to je onda zaista, u sva tri evanđelja, to je zaista nešto što treba imati u vidu na poseban način. Ukratko, ono što je najvažnije da bi nam se neki grijeh ili zlo koje smo počinili oprostio, jest naravno kajanje i odluka da više nećemo griješiti. I to mi znamo već kada se ispovjedamo, da ono, kajem se od sveg srca, ili ovisi koje ste kajanje naučili kao djeca, to kajanje molite. Tako je svaka ta molitva kajanja formirana. Dakle, imamo odluku, odnosno najprije kajanje, zatim onda odluku da ćemo dati sve od sebe, da ćemo učiniti sve što je u našoj moći da više nećemo griješiti. I to je zapravo ono što je ključ odgovora na ovo pitanje. Jednostavno, grijeh koji se neće oprostiti jest onaj koji se ne prizna, jest onaj koji se ne kaže. To nam govori katekizam. A s druge strane, grijeh protiv Duha Svetoga, to je nešto malo dublje, pa ću se na tome zadržati minuticu dulje. A grijeh protiv Duha Svetoga uključuje zapravo nazivati zlo dobrim i dobro nazivati zlim. Ili ono što je Božje djelovanje pripisati đavolskome djelovanju, a onda ovo nazivati dobro zlim i zlo dobrim, to je onda proširena varijanta ovoga što sam drugo rekao. Dakle, mi moramo razumjeti u kojem kontekstu Isus ovo govori, a govori u onom kontekstu gdje on izgoni zloduha, ili gdje govori o oproštenju grijeha, ili gdje govori o nečemu trećemu, i onda njegovi dušobrižnici, pod navodnicima, njega kritiziraju i kažu kako sam Isus Krist, koji je Sin Boži, dakle, Bog ima nečistoga duha. Dakle, vidimo apsurd zapravo te izjave. I u tom slučaju vidimo kako čovjek koji ima takav koncept Boga, koji ima koncept Boga koji je zločest, dakle, koji nečistoga duha ima, čovjek koji dobro naziva zlim i zlo naziva dobrim, on nikada ne može doći do kajanja i nikada ne može doći do odluke da više neće griješiti, jer on nema nikakvoga moralnoga stupa, nikakvoga vodstva svjetla, nikakve vertikale po kojoj bi se usmjerio. I zato su onda te ove dvije stvari povezane. Ponavljam, kao što sam rekao i na početku emisije, ne možemo mi sada ovdje razložiti do u detalje puno stvari, jer jednostavno nemamo vremena, nego je ovo više jedno razmišljanje, kateheza, promišljanje koje nas može potaknuti da mi zapravo sami sebe na ovim područjima i na osobit način ispitamo, odnosno možemo napraviti neki mali korak u svome duhovnom životu, ono što je cilj. Kada govorimo o ovom neoprostivom grijehu, kad se Isus obraća Svetoj Faustini, on zapravo nigdje ne govori posebno o ovome, nego govori sljedeće: sve što postoji duboko je skriveno u nutrinu mojega milosrđa, kao dijete u krilu majke. Kako sam bolno ranjavan sumnjom u moju dobrotu. Najbolnije me vrijeđaju grijesi nepovjerenja. I vidimo da Isus, kada govori o nečemu što ga najviše vrijeđa i najbolnije mu je, to je nepovjerenje, ne samo u njegovo milosrđe, nego i u njegov plan prema nama, s nama, s našim životom i prema onim situacijama koje nas u našem životu sastave i pogode. Kada govorimo o odnosu pravednosti i milosrđa, nemoguće je ne spomenuti, barem kratko,
Boga u starome i u novome zavjetu. I onda često ljudi znaju reći, meni je stari zavjet kompliciran, težak, tamo stalno nekakvi ratovi, pokolji i ne znam što treće, i onda samim time vi iz te rečenice shvatite i vidite da ta osoba, osim što vrlo vjerojatno nije nikad pročitala cijeli stari zavjet, nikad ga definitivno nije razumjela do kraja, niti zagrebala ispod površine. Novi zavjet je pisan jezikom koji je puno bliži našem zapadnjačkom mentalitetu i zato mi, konkretno naš narod, ali i europski narodi, puno lakše razumiju i shvaćaju Novi zavjet. I naravno on za nas ima neprocjenjivu vrijednost. Sveti Augustin je rekao davno, još u 4. 5. stoljeću, kako se Novi zavjet u starome skriva, a stari zavjet u novomu otkriva. Dakle, vidimo tu jednu nerazdjeljivost, odnosno nemogućnost da se ta dva zavjeta i dijela Biblije rastave. Kada govorimo o Božjim postupcima u starom zavjetu, nećemo mi sada kao ljudi staviti Boga na sudište, pa ćemo mi sad Bogu reći, e zašto sad ovo ovako, pa ono onako. To već graniči sa jednim ozbiljnim problemom oholosti, one naše ljudske vlastite, da eto mi sebi uzimamo za pravo propitivati ono što Bog čini. A nismo napravili dva možda elementarna koraka u proučavanju, odnosno u odnosu, bolje rečeno, prema Svetom pismu. Prvi korak je razmatranje Svetoga pisma, odnosno meditacija nad riječju Božjom. Da bi mogao razmatrati, meditirati, trebaš ju čitati. Dakle, to je prvi korak. A drugi je edukacija. Drugi je učenje o riječi Božjoj. Drage sestre i braćo, danas u 21. stoljeću 2021. godine mi nemamo apsolutno više nikakvo opravdanje da mi o svojoj vjeri ne znamo. To su mogli još donekle, to opravdanje su mogli imati naši roditelji koji su živjeli u doba crvenih zastava, kada nisu imali niti župne kateheze, niti vjeronauka u školi u toj mjeri, odnosno župne kateheze nešto sitno bilo, ali usporedbi s onim što imamo danas, to je zaista ništa. Niti pogotovo onda generacije naših baka i djedova, od kojih jedan dobar dio i nepismen bio. Tako da mi danas imamo jako, jako važnu i veliku odgovornost upravo u edukaciji, u učenju o riječi Bože. Hoćete od specijaliziranih internet stranica koje su posvećene samo Svetom pismu, morate vidjeti da je to katoličko, a ne da tražite nešto treće, do prekrasnih, fantastičnih udžbenika, knjiga, priručnika i svega ostaloga. Međutim, to je jako težak posao. Za razmatranje treba odvojiti vremena, a za učenje o Bibliji ne morate upisati neku biblijsku školu. Možete to iz ovoga dnevnog boravka, manje scrollanja po Instagramu i drugim društvenim mrežama, pa da vidite kako se nađe vremena za proučavanje i učenje o riječi Božjoj. A zašto mi trebamo učiti o svojoj vjeri i o riječi Božjoj? Zbog toga što kada vi mlađi osobito koji gledate jako dobro razumijete, kada mladić vidi na nekom javnom mjestu zgodnu djevojku, on čini sve da sazna njezin broj mobitela ili profil na društvenim mrežama ili bilo što treće. Dakle, mi kad se zaljubimo, kad se zaljubite u nekoga, vi želite sve o njemu znati. Što nam onda to govori o našoj vjeri i o našem odnosu prema Bogu? Pa vrlo jednostavno. Mi se nismo dovoljno zaljubili u Boga. Mi nismo do kraja još srcem prionuli uz Gospodina. Jer da jesmo, nema te planine, potoka, rijeke, oceana ili svega onoga što ne bi prošao i prešao, da ne bi došao do određenih informacija, saznanja i toga. Jer mi kada rastemo u znanju o svojoj vjeri, mi se možemo samo još više zaljubiti u svoju vjeru i još više voljeti svoga Boga. Jer nam je Bog dao razum, pa nešto s tim razumom treba raditi, a ne samo da ga stavimo na stand-by i svodimo nekada možda svoju vjeru na puko duhovnjaštvo. Ne kažem da se to događa, ali možda se negdje događa. Zato je, evo, ovo dobro iskorištena prilika da vidimo kako možemo kroz učenje o vjeri jako puno toga saznati i doći do određenih odgovora i Bogu u starom i novom zavjetu. Zato bih ponovio još jednom riječi Svetog Augustina koje bih volio da nam ostanu, a to je da se stari zavjet u novome otkriva, a novi zavjet u starome skriva. I na neki način to nam je
ono što je bitno imati pred očima kada čitamo riječ Božju, strpljivo čitati riječ Božju i čitati riječ Božju u kontekstu u kojem je napisana i kome je namijenjena. I zato nam je bitno to znanje o svojoj vjeri. Ja sam siguran da mi po našim župama imamo itekako jako, jako dobre biblijske zajednice ili barem biskupijama. Zato vas pozivam od sveg srca da riječ Božju ne samo čitate i razmatrate, nego da i o njoj učite. Započet ćemo sa kratkom meditacijom. Vjerujem svima vama dobro poznat psalam 51. Smiluj mi se Bože. Vjerujem kako ste ga do sada nebrojeno puta i molili, ili slušali, ili čitali. A također ćemo uključiti i u naše molitve sve one nakane koje ovdje šaljete, i za Nenada, i za prijateljicu koja traži katoličkog supruga, i za našeg brata kojemu je teško uz njegovu patnju, nepokretanje gospodinu, njegovu patnju prepoznati ljubav Božju i Božje milosrđe. Zaista za sve vas koji molite za ozdravljenje, bilo svoje, bilo vaših bližnjih, ali isto tako molitva i za duhovna zvanja, za odaziv. Molim osobito i za našu sestru koja nam je napisala kako gubi tlo pod nogama i da je zaista gospodin njezino tlo učvrsti, pokaže i na osobit način privine ju k svome očinskom srcu, te za ozdravljenje od različitih ovisnosti. Napisali ste više SMS poruka. Ponavljam još jednom, za sve vas broj mobitela je 099-460-9988. Molimo zajedno psalam 51. Smiluj mi se Bože po milosrđu svome, po velikom smilovanju izbriši moje bezakonje. Operi me svega od moje krivice, od grijeha me mojeg očisti. Gospodine, molimo te ovoga časa za sve one koje traže smilovanje, za sve one koje traže tvoju blizinu, tvoje milosrđe. Ti izbriši, gospodine, bezakonje sviju nas, našega naroda, svih onih koji se skrušeno kaju pred tvojim licem. Operi nas, gospodine, od naše krivice, koliko ljudi pati od osjećaja krivnje, koliko ljudi ne može sebi oprostiti. Molim te da ih ti, gospodine, u njihovim srcima dotakneš, da prepoznaju da ih ti, bez obzira na sve ono što se kroz njihov život dogodilo, čeka širom otvorenih ruku. Od grijeha nas naših očisti, gospodine, osobito od onih grijeha koje činimo svjesno, proračunato, uzdajući se preuzetno u tvoje milosrđe. Od sveg srca nas, gospodine, privini k svome božanskom srcu. Bezakonje svoje priznajem, grijeh je moj svagda predamnom. Tebi samom, tebi ja sam zgriješio i učinio što je zlo pred tobom. Pravedan ćeš biti kada progovoriš, bez prijekora kada presudiš. Gospodine, pred tobom je samo ono čisto, ponizno srce, veliko. I zato nam pomozi da vidimo svoje živote u istini, da vidimo sami sebe takvi kakvi jesmo, goli, kao od majke rođeni, pred tobom, pred tvojim licem. Učvrsti, gospodine, u nama srce iskreno i pouči nas onoj mudrosti koju samo ti daješ. Mudrosti da si samo ti dovoljan, mudrosti da se isplati ići tvojim putem. Poškropi me izopom da se očistim, operi me i bit ću bijelji od snijega. Objavi mi radost i veselje, nek se obraduju kosti sa trvene. Koliko je, gospodine, sa trvenih ljudi, premorenih ljudi, zasićenih ljudi, ljudi koji su umorni od svakoga dana, ljudi koji su umorni od križeva, od patnji, od bolesti, od trlačenja i različitih vrsta zlostavljanja. Ti, gospodine, objavi njima radost i veselje, objavi im svoje lice, objavi im svoju blizinu, svoju očinsku ruku, pruži osobito nad sve one koji se osjećaju usamljenima. To je ono što je današnja prava bijeda čovječanstva, to je usamljenost, ostavljenost. I ti nas, gospodine, zaštiti od neprijateljskih zamki, zasjeda, od svih onih situacija koje nas udaljavaju
od Tvoga milosrdnoga lica, od Tvoje ljubavi, od onoga što nam Ti pokazuješ svakoga dana, od beskrajne ljubavi koju nam pokazuješ svakoga dana. Ti, Gospodine, svojom očinskom rukom dotakni osobito one koji mole za obraćanje svoga sina, za zdravlje duha i duše, za tjelesno zdravlje koje je često ugroženo. Mnogi, Gospodine, su zahvalni Tvojem milosrđu, zahvalni objavi Božjega milosrđa svijetu, o objavi beskrajne Božje strpljivosti sa čovječanstvom. Molimo Te, Gospodine, i za teško bolesnu sestru i za šogora za kojeg moli i naša sestra Ljubica. Smiluj nam se, Gospodine, svima onima koji danas pate od straha, od anksioznosti, od tjeskobe. Ti im, Gospodine, pruži svoju očinsku ruku i pokaži svoju blizinu. Koliko je, Gospodine, među nama onih koji Te zaista traže, a ne znaju odakle bi počeli. Molimo Te, Gospodine, da od sveg srca dođeš u srca svih onih koji Te traže, koji Te ne mogu naći, koji Ti vape, a ne znaju Ti uputiti ni onu početnu riječ molitve. Ti, Gospodine, sada primaš sve njihove molitve, molitve tišine, molitve šutnje, molitve neizrečene. To su često najglasnije molitve koje najbrže dopiru do Tvoga srca. Čisto srce stvori mi, Bože, i duh postojan obnovi u meni. Ne odbaci me od lica svojega i svojeg svetog duha, ne uzmi od mene. Vrati mi radost svoga spasenja i učvrsti me duhom spremnim. Učit ću bezakonike Tvojim stazama i griješnici Tebi će se obraćati. Čisto srce, Gospodine, stvori u svima nama koji smo ovdje u duhovnom zajedništvu večeras. Čisto srce stvori u našim očevima i majkama, čisto srce stvori u našim bakama i djedovima, u svim članovima naših obitelji. Na osobit način čisto srce stvori u našoj djeci, u mladima koji tek započinju svoj ovozemaljski put. Udijeli nam duh postojan, učvrsti nas svojim duhom spremnim, Gospodine. Toliko je često zastrašujućih izazova i besmisla kojima smo okruženi nerijetko u svojoj svakodnevici i zato Te molimo za dar čvrstoće, za dar ustrajnosti, za dar hrabrosti, za dar odvažnosti. Koliko je onih koji bi činili mnogo dobra, ali nikako da naprave taj prvi korak. Molimo osobito zajedno sa majkom za njezine tri kćeri koje se trebaju prestati svađati, trebaju se početi poštovati i voljeti kako treba. Molimo Te, Gospodine, da u nama osvijestiš koliko je zapravo bizarno kratak naš ovozemaljski put i ovaj život u kojem jesmo i koliko ne smijemo gubiti vrijeme na svađe, na razmirice, na istjerivanja nekakve pravde, na sve druge posve besmislene radnje koje nas nikako, koje ništa pametno neće donijeti u naš život. Molimo Te, Gospodine, da nas Ti svojim duhom vodiš, da nam daš hrabrosti, da mi u našim obiteljima napravimo prvi korak pomirbe, prvi korak opraštanja, prvi korak prema onima koji su nas možda i povrijedili ili osramotili ili na bilo koji način ranili. Ti, Gospodine, daješ snagu za taj čin, to nije čin koji je ljudski, to je čin koji je božanski, ali nam taj čin daje itekako veliki, veliki, nesaglediv mir. Oslobodi me od krvi prolivene, Bože, Bože, spasitelju moj, nek mi jezik kliče pravednosti Tvojoj. Otvori, Gospodine, usne moje i usta će moja navještati hvalu Tvoju. Oslobodi nas, Gospodine, od svih posljedica grijeha naših roditelja, od svih njihovih loših odluka, njihovih loših odabira. Pozdravi, Gospodine, naše obitelji u korijenu,
od svakoga zla, od svakoga prokletstva koje na bilo koji način vreba u našim obiteljskim zajednicama. Nek nam Gospodine, jezik kliče Tvojoj pravednosti. Pomozi nam, Gospodine, prihvatiti tu zaista ne laku i ne jednostavnu činjenicu da nema pravde na ovome svijetu. Da je jedina pravda i jedino ono po čemu smo svi isti, a to je onih 2:2 u koje ćemo biti položeni kad dođe vrijeme za to. A Ti nam pomozi da mi ugledamo Tvoju pravednost, onu pravednost koju susrećemo kada dođemo pred Tvoje lice, a da u ovome životu imamo snage suočiti se i sa čestim nepravednostima koje pred nas stavlja društvo, koje pred nas stavlja naš stalež, koje pred nas stavlja i ono što kroz život nismo birali i nismo tražili. Zato, Gospodine, otvori naše usne da možemo navještati hvalu Tvoju, nadahni naša srca da možemo upućivati Tebi svoje molitve svakoga dana. Žrtve Ti se nemile, kad bih dao paljenicu Ti je ne bi primio. Žrtva Bogu duh je raskajan, srce raskajano, ponizno, Bože, nećeš prezreti. U svojoj dobroti milostiv budi Sionu i opet se gradi Jeruzalemske zidine. Tada će Ti biti mile žrtve pravedne i ta će se prinositi teoci na žrtveniku Tvojemu. Tebi, Gospodine, žrtva nije mila ako nema milosrđa, ako nema ljubavi. I zato Ti od sveg srca prinosimo žrtvu našega života. Koliko često izmorujemo i izmaramo svoj život različitim postovima, različitim odricanjima, a zaista je ono najvažnije, što je najpotrebnije, prihvatiti i nositi svoj križ svakoga dana. I zato je važno moliti Gospodina da nas oslobodi od svih onih križeva koje smo na osobit način možda sami sebi natovarili ili nam ih je život natovario. Zato molimo Gospodina da nas oslobodi od tih lažnih križeva, a da nam pomogne živjeti danas. Danas biti drugima milosrdni, danas biti iskreni, danas biti otvoreni, danas širom raširenih ruku primiti sve one koje nam dolaze. Zato, Gospodine, molimo za duh raskajan, za srce raskajano i ponizno, da nam Ti, Gospodine, pomogneš živjeti u istini o nama samima. Ti si nas, Gospodine, stvorio takve kakvi jesmo i zato Te molimo da naša srca uvijek pripadaju Tebi, a ne ovome svijetu, i da iz naših srdaca izvučeš sve ono što nije od Tebe. Ali isto tako da znamo sebi dati vremena, da razumijemo važnost postupnosti duhovnog rasta, da ne tjeramo nešto na silu, nego da zaista pustimo Tebi da Ti budeš Bog u našem životu. U svojoj dobroti, Gospodine, milostiv budi Sionu i sagradi Jeruzalemske zidine. Milostiv, Gospodine, budi našemu životu, našim obiteljima. Izgradi ponovno zidine oko naših obitelji, učvrsti i zaštiti, obrani. Zaštiti, Gospodine, i čuvaj našu domovinu, naš narod, sve narode koji Ti se utječu, svakog čovjeka na ovome svijetu koji Te još traži i koji zaista Te želi naći. Ti si, Gospodine, od sveg srca svoga božanskoga, daruj svakome čovjeku. Gospodine, Tebi mnoštvo molitava koji dolaze i ovdje na SMS broj Hrvatskog katoličkog radija, ali i osobito ove koji su u Facebook komentarima, na osobit način molimo i za zlostavljanje u brakovima o kojima pišete upravo sada. Da se Ti, Gospodine, od srca proslaviš u životima tih obitelji i oslobodiš te obitelji tlačenja i obiteljskoga nasilja, a svima onima koji mogu pomoći tim obiteljima da daš hrabrosti da naprave taj korak.
Mnoštvo je, dragi slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i gledatelji ovoga Facebook prijenosa, vaših molitava. Današnju svetu misu koju sam slavio namijenio sam za sve vaše molitve, za sve nakane koje ćete večeras i već jeste večeras ovdje naveli, napisali. Stoga vam od sveg srca hvala na vašem sudjelovanju u ovoj emisiji. Vjerujem i nadam se da vam je ova emisija bila korisna. Ukoliko ste se nešto kasnije uključili u ovaj prijenos, YouTube video će biti dostupan na YouTube kanalu Hrvatskog katoličkog radija, pa ćete moći i tamo preslušati i pogledati emisiju. A ako mislite da će nekome biti korisna, isto tako naravno i podijeliti. Od sveg srca hvala i damama koji su sa mnom ovdje u studiju večeras i koji su pomogle oko tehničke realizacije ove emisije i naravno glazbenoga uređivanja, jer bez njih to isto tako ništa ne bi bilo moguće. Mi od sveg srca preporučamo i našega fra Stjepana koji se već od sljedećeg utorka vraća u emisiju Duhovno duhovite večeri u vaše molitve, kao i mlade članove evangelizacijske zajednice, sve sudionike duhovne obnove, da im zaista ta duhovna obnova bude plodna i korisna. Moje ime je fra Ivan Marija Lotar, vi ste bili u emisiji Duhovno duhovite večeri. Pozivam vas da ostanete u ovom lijepom molitvenom raspoloženju Hrvatskog katoličkog radija dok slušamo pjesmu Ne brini, ne boj se našega Filipa Panze. Neka vas dobri Bog blagoslovi i čuva. Hvaljen Isus i Marija.